Evo prvo, hvala što ste došli, pozdrav svima. Pa je. Zaista smo se potrošili na utakmici u svakom smislu. Puno je bilo gore dolje emocija, ali sretni presjet nakon ovoga događaja, nakon utakmice ovakve, nakon ambijenta koji smo doživjeli. Vi znate, sam ja prve dvije sezone Ligu nacija smatrao svojim nekakvim lošim takmičenjem ili nečim što je mi samo počinjalo probleme. To sam govorio. I još što su morali proći taj nekakav naš križni put u Ligi nacija da bi došli do ovoga što jesmo. Uvijek čovjek ima nekakvu svoju žrtvu i mi smo ju prošli dvije godine da bi doživio taj vrhunac sa jučer utakmicom, finale i evo, hvala svima na onome što jučer je bilo, naravno dečkima, mome stožeru. Kad sam govorio onih 8 treninga koji su bili sjajni, oni su to dođeli, pripremili, Dražen i Mark kautirali sjajnu Nizozemsku, tako da je zaista bilo sve ono jedno visoko nivo. I na kraju, ovi navijači koji su bili, mislim da je bilo preko 20.000 Hrvata, nosili nas, navijali. I kad sve saberemo, kad sve vučemo crtu, jedna možda od najvećih utakmica u povijesti reprezentacije. Izborniće, od prvog dana kada ste došli na ovo mjesto, ste naglašavali koliko želite zajedništvo, koliko želite taj mentalitet. U vašem mandatu Hrvatska je 6 puta igrala produžetke na velikim natjecanjima i 6 puta ostvarila pobjede. Je li to nešto na što ste možda najviše ponosni jer govori o toj mentalnoj snazi igre? Pa zaista nestvarno, 6 puta igraš ekstra time produžetke, ne na nekom bilo kakvom takmičenju, u svjetskim prvenstvima i na Ligi nacija. I svih 6 puta ti dalješ kao pobjednik mentalno jak, mentalno čvrst, sa vjerom u sebe. I očito je to ova grupa igrača dobila, očito je to ova grupa igrača donijela sa sobom i sad taj naš nekakav odnos, nekakav rad, neko povjerenje je to doprinjelo. I primiš gol u 96. minuti i očito i ti moraš tad izgubiti i snagu, i koncentraciju, i volju, i želju, a mi kao da dobijemo još veću energiju. Dolazi Perija prema klupi, kad smo primili gol i pokazuje kao da smirimo, bit će dobro. Znači, vjeruju dečki sve, vjeruju to što rade i opet će raditi nam je treninga u Rijeci. Da te treninge gledaš i vidiš kako oni, ne može biti loše, zaista. I nisu odmišljali ni o svojim transferima budućima, a neki su u tome. Nisu odmišljali ni odmoru, nisu ni učinu, samo bili posvećeni reprezentaciji, treningu i sjaj. Mislim, zaista ne mogu i napaviti koliko je to sve skupo bilo